Pozdrav svima, moje ime je Aleksandar, po struci sam doktor medicine i certificiran klinički hipnoterapeut, osnivač Međunarodne akademije hipnoterapije. Ovo nije još jedan vikend tečaj hipnoze, ovo je studij hipnoterapije koji traja 2 godine i nakon kojeg ćete biti potpuno kompetentni za samostalan rad sa klijentima. Naučit ćete sve najsavremenije tehnike hipnoterapije i uz to isto Eriksonovu hipnoterapiju, konverzacijsku hipnoterapiju. Isto naučit ćete kako graditi karijeru i raditi na način da ne doživite burnout i budete cijelo to vrijeme isto unutarnje stabilni. I većina vas valjda shvaća da terapeut može voditi klijenta samo toliko duboko koliko je sam istražio dubine svojeg nesvjesnog uma. Zato ćete tokom ovog studija naučiti isto kako biti osoba koja ima otvoreno srce, smiren um i koja ništa ne uzima osobno. Jer to je glavni preduvjet za transformaciju samog sebe i za transformaciju života samog klijenta. Na kraju dobivate isto certifikat. To je to. Hvala.